U 179. emisiji Školska liga donosimo vam u organizaciji Zagrebačkog plivačkog kluba na 25-metarskom bazenu Utrina u Novom Zagrebu održan je 11. tradicionalni međunarodni plivački miting Vidra 2016. Ukupno je sudjelovalo 472 natjecatelja iz 12 klubova iz Slovenije, Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Veliki jubilej slavili su članovi i prijatelji plivačkog kluba Dubrava. Svečanom proslavom obilježili su 35. godišnjicu kluba na kojoj su bili bivši i sadašnji plivači i treneri, prijatelji kluba, predstavnici iz Gradskog ureda za sport te ostali simpatizeri kluba s istoka Zagreba. U organizaciji Zagrebačkog plivačkog kluba na 25-metarskom bazenu Utrina u Novom Zagrebu održan je 11. tradicionalni međunarodni plivački miting Vidra 2016. Ukupno je sudjelovalo 472 natjecatelja iz 12 klubova iz Slovenije, Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Zagrebački plivački klub osnovan je davne 1934. godine. Tokom povijesti mijenjao je više puta ime, a 1993. osniva se novi Zagrebački plivački klub koji uz plivanje i vaterpolo obuhvaća i ogranke sinhroniziranog plivanja, skokova u vodu, osobe s invaliditetom i školu plivanja. Više o klubu rekao nam je dopredsjednik kluba gospodin Olčanšek koji je u plivačkom sportu dugih 67 godina. Pa mogu reći jedno ovak, da vam je to bil klub koji je bil prije Drugog svjetskog rata u Zagrebu, ZPK. I onda kad je došlo ono grdo vrijeme, onda je ugašen. U tom klubu bilo je jako puno Židova koji su bili zaštićeni na neki način. Bili su vrhunski vaterpolisti, vrhunski plivači, braća Strmac i tako. I onda nakon Drugog svjetskog rata, u ono drugo zločesto vrijeme, kaj velimo, onda vam je iz ZPK došlo ime Mladost. Akademski plivački klub Mladost. I svi plivači, oni koji su ostali živi, su počeli plivati za Mladost i postigli velike rezultate. Veliki broj vrhunskih plivača je bilo u tom periodu. Danas imate i veliki broj vrhunskih plivača po kriterijima Hrvatskog olimpijskog odbora. Pa imamo, da, nama recimo Mario Todorović je bio na tri olimpijade. Imamo jako puno državnih rekorda, medalja, užasno puno. Zagrebački plivački klub ima puno članova koji su prepoznali kvalitetan i stručni rad u klubu. Da, imamo dosta članova, nažalost sad sve manje jer se otvara jako puno bazena. Ima u Zagrebu jedno 9 klubova, tako da se to malo razbodnilo. Također imate i puno programa koje nudite i onim početnicima koji uče plivat, a također i gore do vrha piramide, do vrhunskih sportaša. Pa je, imamo model jedan koji kad smo formirali klub, onda smo naredili model i bilo je predviđena recimo obuka neplivača. Međutim, to je malo ovak čudno da vam bazeni, isto bi bilo kao da žičara, dela tečajeve za učenje plivanja. Bazeni rada, žičare ne rade to. Skijaški tečaj. Škola plivanja je dosta izražena kod vas. Puno neplivača je proplivalo kod vas. Pa nažalost ne neplivača. Mi primamo one koji plivaju, a mi bi rado primali ove, radili sa neplivačima. Međutim, takve su igre. Pa nam možete reći koji je osnovni cilj i prioritet u vašem radu? Pa nama je osnovni cilj i prioritet da se bave djeca plivanjem. A onda oni koji imaju afinitete, odnosno postoje neki pokazatelji iz kojeg bi se moglo vidjeti da će postati vrhunski plivači, onda oni nastavljaju,
a naši treneri usmjeravaju neke druge na druge aktivnosti. Recimo, primjer, čovjek koji je osvojio srebrnu medalju u veslanju, samcu, je 4 godine plival kod nas. Onda mu je trener rekao, veli čuj, pretvrci, nemoj, odi na veslanje. Imate puno članova, puno vrhunskih plivača, a za sve to su potrebni vrhunski pedagozi i treneri. Da, kod nas svi koji treneri koji rade su svršili fakultet. Nemamo nikoga ko nije završio, odnosno imamo dva koji završavaju. Ali također imaju i odlične mentore, vas kao dopredsjednika i gospodina Varvodića kao predsjednika kluba. Pa čujte, ovo mene sve manje, ja sam predugo da bi, ali ja mene zovu profa, valjda kaznam, valjda sam nekad bil profesor. Ali moramo reći da ste 67 godina u plivanju, dugi, dugi period, veliko životno i sportsko iskustvo za ove mlade. Pa koliko vas slušaju i treneri, a i mladi sportaši, odnosno vaši plivači? Dobri su, slušaju me. Dobri su. Na koji način vi razgovarate s njima i to svoje veliko i sportsko i životno iskustvo im prenosite? Ja se pretežno šalim. A ono kad neke velim im, onda oni to delaju tako. Odličan rad trenera u klubu dao je niz reprezentativaca koji su postigli svjetske rezultate. Pitali smo do predsjednika kako klub prati i daje podršku svojim vrhunskim plivačima. Gledajte, da bi neko bil vrhunski športaš, mora užasno puno raditi, puno odricanja. Međutim, imate probleme sa školom, jer makar svi naši su dobri đaci, samo da napomenem da dve naše plivačice su doktori nauka, a svi ostali su završili fakultete i dobri radnici. To je pokazatelj odličnog i kvalitetnog rada u vašem klubu, ali vratit ćemo se u povijest. U vrijeme kad ste vi počeli trenirati plivanje, pa nam malo usporedite tadašnje vrijeme i ovo danas što gledamo ovdje. Pa ja sam počeo plivati 50. I onda vam je bilo jedan bazen u Zagrebu, to je dole na Mladosti bil. I mi smo, pruge su vam bile drvene, ali bilo je, dobro je bilo. Dobro vrijeme, možda zato jer smo mladi bili. Kakva je bila komunikacija između vas i kako ste se bodrili? Općenito malo, rekli ste drvene pruge su bile, malo nam opišite to vrijeme još. Pa gledajte ovak, u ono doba smo svi bili, išli na Savu dole i u klubu se odvijao život. Svi zajedno smo išli na Jelačić plac, na špicu, takozvanu dok su Dalmoši naredili špicu. Poslije toga je to se rasplinulo i vi sad, recimo, klub kao klub koji nema već 22 godine prostorije na domicilnom objektu, to je žalosno. Vi ne morate nikoga sazvat nekam. Ako hoćete neku dvoranicu, onda morate 100 kuna dati po sat. Razgovarali smo s glavnim trenerom Zagrebačkog plivačkog kluba koji nam je rekao osnovne informacije o 15. tradicionalnom međunarodnom plivačkom mitingu Vidra 2016. Da, ove godine 15. po redu, 472 plivača iz 20 klubova, iz cijele Hrvatske, bilo je klubova iz Slovenije, iz Bosne i Hercegovine. Miting je koncipiran na način da su uključene 4 kategorije, mlađi kadeti, kadeti, prva godina mlađih juniora i zadnja godina početnika, gdje smo obuhvatili znači, ove prve natjecateljske kategorije. Program mitinga je napravljen i koncipiran na način da svaki plivač pliva svaku tehniku, znači da u biti glavni cilj treninga u toj dobi mora biti da djeca plivaju sve tehnike, da se ne prerano ne specijaliziraju. Tako smo i koncipirali miting sa štafetom 10x50, nekom mješovitom iz svake kategorije po jedan dečko i jedna cura. Tako da vidimo klubove koji imaju jednu širinu i vrlo sam zadovoljan ovim mitingom. Rezultati su odlični, srušeno je 5 ili 6 rekorda mitinga.
tako da termin je napravljen na način da je znači prošlo 6 tjedana bazične pripreme od početka nakon ljeta, od početka sezone i nakon 6 tjedana ovo su vrlo zadovoljavajući rezultati, pogotovo što su plivači u punom treningu, niko nije se odmarao za ovo natjecanje, ovo je samo jedno natjecanje kao trenažno natjecanje. Trener nam je objasnio stručni rad i kako se on provodi. Pa generalno klub je podijeljen na dvije cjeline, to je škola plivanja i natjecateljske age group, znači kategorije. Škola plivanja se sastoji od 4 stupnja, znači prvi stupanj, drugi stupanj, treći stupanj i početnici. I nakon početnika prelazi se u natjecateljsko plivanje, mlađi kadete, kadete, mlađi juniori i mlađi seniori i seniori. Svaka ta od tih grupacija kluba, znači škola plivanja, ima svoj filter kroz usavršavanje plivačkih tehnika gdje djeca koja ne prođu selekciju zbog razno raznih razloga, a najčešće to bude što im se ne da trenirati malo više, oni ulaze u tu neku grupu koja još uvijek je znači nekako usavršavanje da djeca nauče plivat. Kad se pređe u natjecateljske kategorije, znači to postaje ozbiljno plivanje, ozbiljan trenažni proces, planiranjem, programiranjem, a odljev, znači filter kroz selekcije, tu imamo drugu ekipu od svih tih kategorija, tako da jednostavno pružimo djeci mogućnost da se nastave baviti plivanjem, da ne, jer inače sport je vrlo okrutan i prolaze samo oni najbolji, samo najčvršći, najtalentiraniji i to onda, nažalost, mi moramo misliti na jednu širu bazu, na kraju krajeva mi živimo od članarina, nama je svako dijete bitno da naučimo ga, da mu pružimo maksimalno i da jednog dana ko prestane plivati ostane mu neke navike i nekakve stvari, psihe koje ćemo mu mi razviti. Koliko pozornosti pridajete ne plivačima, odnosno djeci koja ne znaju plivati kroz sportsku školu plivanja, toliko i prema vrhunskim vašim sportašima kojih ima puno, pa nam možete spomenuti neko? Pa da, Zagrebački plivački klub je u zadnja 3 olimpijska ciklusa, znači Atena, Peking, London i Rio, imao 8 plivača koji su se kvalificirali na olimpijske igre, znači samo iz našeg kluba i mislim mi smo daleko najuspješniji klub što se tiče seniorskog plivanja u Hrvatskoj, a najmlađi smo klub i mislim da vam to sve govori na o kvaliteti našeg rada. Veliki su planovi kluba u budućem periodu i želja je trenera da se ti planovi ispune u potpunosti. Pa planovi su pokušati selekcionirati što veći broj talentiranih plivača, omogućiti im da imaju najbolje uvjete, da treniraju sa najboljim plivačima, s najboljim trenerima, da odlaze na međunarodne mitinge, da nije plivanje samo muka, nego da imaju užitak. I nadam se dugoročno da će i sport u Hrvatskoj, da će taj sistem sporta omogućiti djeci koji upišu fakultete da vrhunskima da mogu trenirati i studirati, jer to je još ono što nam fali u Hrvatskoj. Velika čast nam je u našoj emisiji ugostiti proslavljenog plivača Gordana Kožulja, koji u svojoj karijeri postigao niz vrhunskih rezultata, među kojima treba istaknuti osvajanje naslova američkog, europskog i svjetskog prvaka, te bivšeg vlasnika svjetskog i europskog rekorda. Ovaj puta na plivalištu Gordan je bio u ulozi roditelja, pa smo ga pitali da nam kaže svoje mišljenje o ovom plivačkom mitingu. Ovo je jedan od zanimljivijih mitinga početkom sezone. Prvo natjecanje za djecu ovih mlađih dobnih kategorija ispunjava onu svrhu, a to je omasoviti plivački sport i kroz nekakva prva uvodna natjecanja na neki način zainteresirati djecu da se kroz plivanje natječu, uživaju i dobro zabavljaju. Koliko ste vi prošli ovakvih mitinga da bi došli do tako velikog rezultata kakav ste osvojili? Dosta. Mislim da je zapravo omogućavanje djeci da se kroz ovako masovno natjecanje natječu dobra prilika da vide gdje su u kontekstu svojih konkurenata, da se na neki način zabave, da u ovako dobrim uvjetima ovaj bazen svakako to predstavlja, pokušaju otplivati neke svoje rezultate kao nekakav benchmark za ostatak sezone. Evo, sredina je 10. mjeseca, njihova treninzi su počeli s početkom škole, znači početkom 9. mjeseca i nakon mjesec dana može se vidjeti kroz ovo natjecanje na kojim elementima svojih plivačkih disciplina trebaju dalje poraditi. Tako da je ovo dobra,
dobar početak kako za same plivače, tako i za njihove trenere. Gordan se rado prisjeća vremena kad je i on sudjelovao kao početnik na ovakvim plivačkim mitinzima. Da, ja se sa nostalgijom sjećam ovakvih natjecanja, kad su ogromne gužve, kad je dobra zafrkancija, kad možda, ajmo reći, medalja nije na prvom mjestu, u smislu da je to sad prioritet, ali cjelodnevni boravak na ovakvom natjecanju gdje pojedeš i sendvič, popiješ sok, družiš sa prijateljima, čekaš svoju utrku, onda kad dođe, na neki način sve se prebrzo dogodi, ali u svemu jedno lijepo iskustvo i mislim da će ova djeca danas ovdje uživati i na neki način vidjeti gdje se nalaze u smislu konkurencije i da prepoznaju svoj daljnji put kako će trenirati da bi napravili možda iskorak na jednom od sljedećih natjecanja. Puno ste dali hrvatskom sportu i kroz vaše medalje, kroz rezultate. Od Hrvatskog olimpijskog odbora ste dobili nagradu za najboljeg promicatelja hrvatskog sporta u svijetu, pa nam recite nešto o tome. Pa ovako, to je bila jedna lijepa nagrada dok sam se profesionalno bavio sportom, na neki način reflektira taj profesionalizam. Kad govorim profesionalizam u sportu, ne mislim prije svega da si u smislu plaćenosti i profesionalizma u smislu ugovora s nekim, nego profesionalni odnos prema svim dionicima i zainteresiranim stranama u sportu. Djeci, da se uvijek javljaš, da uvijek si dostupan za njihove razgovore, za potpis, za slikanje prema medijima, znači promicati hrvatski sport kad god si na velikom natjecanju, pružiti priliku da te i novinari iz drugih zemalja pitaju, biti uvijek dostupan i prema navijačima, na neki način predstavljati taj profesionalizam u punom smislu kad god si na velikom natjecanju, uz velike sportske rezultate bitna je ta dimenzija i onda te to čini dobrim promicateljem hrvatskog sporta. Na koji način je Gordan danas u plivanju? Indirektno, evo ovdje na ovom natjecanju su prije svega ulozi roditelja. Moj mlađi sin pliva za Plivački klub Dubrava i veseli me njegov angažman. Pratim, snimam da bi mogao na neki način onda mu dati dobar savjet. To je jedini moja uloga trenutno u hrvatskom plivanju. Kakvi su to razgovori oca i sina u smislu napredovanja njegovog i instrukcija, odnosno informacija? Prije svega, s moje strane je bilo da ne stavljam previše pritisaka na njega, nego da u ovoj dobi, a to su djeca između 9 i 12 godina, da zavoli taj sport kroz afrikanciju, dobro društvo i rekreaciju. On je to zavolio i sad ga zapravo moram smirivati. Preuzbuđen je bio, na primjer, za ovo natjecanje i prešao je u drugi plivački klub jer nam je bilo praktičnije. I sad na neki način se želi dokazati, a čini mi se da već 3 dana previše uzbuđen, pa sam ga morao smirivati malo nekako. Jedna od zvijezda plivačkog mitinga Dvidra 2016 bila je Lorena Jerebić, koja je oborila 2 rekorda i nastavila svojim odličnim nastupima te tako potvrdila da napreduje iz natjecanja u natjecanje, ostvaruje sve bolje rezultate. Znači, za sad sam plela 100 mješovito, to je bio rezultat 1.6. Nadala sam se malo boljem rezultatu, ali sad sam se vratila tek sa priprema i sad sam u punim trenzima, tako da je to bilo onako očekivan rezultat. I plela sam so delfin, to je bilo jako dobro, 1.2.10. I sad ide u ostale discipline i nadam se što bolje rezultatima. Reci nam malo kako si ti počela plivat, kad je bilo to, gdje je to bilo i malo nam o tome reci nešto. Pa moji roditelji su me bacili na plivanje, čisto da ne budem doma, da ne ljenčarim doma. I tako sam krenula plivat, to mi se svidjelo, počela su prve medalje i onda rekao ajde ostaću. I onda sam sa 5 godina ušla u Zagrebački plivački klub. Tamo sam još i danas, plivam i tako. U kojim disciplinama si ti najbolja? Pa najbolja je malo previše za reći, ali znači moje discipline su, ajmo reći, 100 i 200 delfin, i 100 i, ajmo reći, 200 leđno i tako. Imala si jedno veliko iskustvo na juniorskom prvenstvu u Mađarskoj, pa nam reci kako si ti doživjela to veliko prvenstvo. Znači, ja se tek zagrijavam, bila sam sa 99. godištem, to su jako iskusne cure i jako dobre rezultate plivaju. To je bilo jedno jako dobro iskustvo za mene. Plela sam odlične rezultate. Plela sam 50, 100 i 200 delfin, tamo sam odplijala sve najbolje rezultate. Na 200 je bilo 2.20, na 100 delfin je bilo 1.2.50
i 50 delfin 28-40. Lorena je postigla odlične rezultate kako na ovom mitingu, tako i na ostalim natjecanjima. Za tako velike rezultate potrebno je puno vremena provoditi na treninzima. Pitali smo Lorenu kako usklađuje školske obveze sa sportskim. Pa znači imam treninge svaki dan po 2 sata. Utorkom, četvrtkom i subotom imam te neke suhe treninge. Pokušavam dolaziti na neke duple treninge koliko to uspijevam s obzirom na školu jer sam sad prvi razred gimnazije i onda usklađujem to nekako za sad. Što za tebe znači plivanje i zašto si ti u ovom sportu? Pa u početku je to bila samo neka igra i to sve, a sada je ono, počelo mi biti onako napeto, natjecati se sa drugim ljudima. Ono, čisto samo igra je zabava za mene. Možeš li izdvojiti neko natjecanje koje ti je ostalo ovako impresivno osjećanje? Pa eto to ovoga, europsko juniorsko, jer ono, još ću moći ići na to 3-4 godine i tako da bilo je odlično. Koji su tvoji planovi u budućem periodu? Pa htjela bih sad se zadržati na plivanju koliko god ću moći usklađivati plivanje sa školom. I naravno željela bih otići vani studirati u Ameriku i ako Bog da otići na Olimpijske igre 2020. Plivački klub Medveščak je na mitingu imao svoje predstavnike, a odlično je ovo natjecanje iskoristio Tin, osvojivši 2 uvjerljive pobjede sa srušenim rekordima mitinga. Pitali smo Tina da nam kaže svoje dojmove sutrke. Pa kad sam skočio u vodu osjećao sam se moćno da mogu postići dobar rezultat. Imao sam dobre vibracije i mogao sam potegnuti koliko sam htio. U kojim disciplinama? Oborio sam rekorde u 100 mješovito i u 100 delfina. U kojim si ti disciplinama najbolji? Ja sam najbolji u disciplinama kraula i mješovitoga. Zašto si ti u ovom sportu i zašto si baš plivanje odabrao za svoj sport? Da, ja nisam zapravo odabrao ovaj sport, zapravo su mi otac i brat upisali u plivanje. A prije sam trenirao u Bebe Vidrama. I treniraš tako dobro da si oborio rekord ovdje na mitingu? Pa tek sam prije prošle godine sam krenuo sa jačim treninzima i postao sam bolji. I onda se to isplatilo i sad sam isto jedan od boljih. Na kraju 11. plivačkog mitinga Vidra 2016 proglašeni su najbolji pojedinci. Najbolja plivačica je Lorena Jerebić iz Zagrebačkog plivačkog kluba koja je oborila 2 rekorda mitinga na 100 metara mješovito i 100 metara leptir. Najboljim plivačem proglašen je Ivan Vučemilović iz Hrvatskog akademskog plivačkog kluba Mladost. Treba spomenuti i Roka Sorića iz Mladosti koji je oborio rekord mitinga na 100 metara mješovito. Ekipna pobjeda zasluženo je pripala ekipi iz Zagrebačkog plivačkog kluba. Veliki jubilej slavili su članovi i prijatelji plivačkog kluba Dubrava. Svečanom proslavom obilježili su 35. godišnjicu kluba na kojoj su bili bivši i sadašnji plivači i treneri, prijatelji kluba, predstavnici iz Gradskog ureda za sport te ostali simpatizeri kluba s istoka Zagreba. Pitali smo predsjednika kluba kako je sve to počelo. Krenuli smo sa školskim sportskim društvom Modra Lasta koje je bilo registrirano. Zapravo 81. 17. siječnja dobili smo rješenje o radu i tada smo krenuli sa nekoliko sekcija, a održala se jedino plivačka i klub je slijednik školskog sportskog društva Modra Lasta osnovne škole Marije Jurić Zagorke koje je djelovalo pod pokroviteljstvom školske knjige čiji je dopredsjednik bio predsjednik je bio ravnatelj škole pokojni doktor profesor Blaž Januš, a dopredsjednik bio Jurica Pazman iz Modre Laste. Koja je osnovna crta vodilja bila osobno vas, a poslije i kompletno kluba od samog osnivanja? Osnovna crta vodilja je bila da se djeci istočnog dijela grada omogući plivačka aktivnost. Najprije kroz igru, kroz rekreaciju i onda smo s vremenom shvatili da od kupanja nema vajde, da moramo krenuti u drugi oblik rada, znači polagano pripremati djecu za sport.
Tu moramo istaknuti veliku podršku škole koja vam je dala i ustupila bazen na korištenje. Pa jeste, imali smo mi bezbroj ponuda za korištenje bazena od građanstva, od razno raznih institucija, od banaka, od ljudi koji su si to mogli priuštiti. Meni se to nije dopalo, ja sam se od prvog dana protivio tome, rekao sam bazen je mali, nije namijenjen za javnu uporabu, nego je optimalan za djecu i djeca su ostala do dan danas i djeca pričaju u priču bazena Marije Juri Zagorke. Puno je djece proplivalo, ali također i puno je vrhunskih rezultata. Pa preko 80.000 djece kroz ovih 36 godina bazena, 35 godina kluba, 36 godina bazena je prošlo poduku plivanja. Od tog broja preko 70% je naučilo osnove plivanja i steklo status plivača početnika. Kako je rečeno u uvodnom dijelu, imali ste nekoliko faza, od Kadice preko Utrina i evo sada ste se konačno usidrili u jednom pravom velikom bazenu, onakav kakav i priliči vašim rezultatima. Mi smo sanjali zapravo da imamo objekat na kojem ćemo biti domaćini. Znači, krenuli smo sa Dubravom, pa smo otišli neko vrijeme u Svetu Janu na bazene, pa smo prešli na Šalatu preko ljeta, ali kako je Šalata otvoreni bazen, morali smo se skrasiti. Izgradnjom Utrina mi smo zapravo dobili objekat i određeni prostor za aktivnost i u tom razdoblju otprilike nam se pridružio Draganja i onda smo znali šta moramo raditi, da smo ušli u svijet vrhunskog plivanja. I kad je nama je najveće priznanje dolazak Draganje kao najboljeg plivača u povijesti hrvatskog plivanja. Što je značio dolazak Duje Draganje, tako jednog vrhunskog sportaša i plivača u vaš klub, za vas, za trenere i za ostale sportaše, plivače i djecu koja treniraju kod vas? Mi smo znali kamo idemo, ali nismo znali zapravo koja je to razina prava. Mi smo težili tome, ali kad je Duje skočio vodu, znali smo da želimo biti na Dujinom nivou. Evo, još nitko nije postigao razinu Duje Draganje. Prema tome, to je dugačak put i mislim da ćemo sada napraviti iskorak na Sveticama. Idemo Duje jednostavno te pobijediti, prestić. Bazen na Sveticama došao je u pravo vrijeme jer svojim rezultatima ovaj klub to i zaslužio, a posebno u radu i programu učenja plivanja za neplivače te daljnjeg stvaranja vrhunskih rezultata i plivača. A zapravo izgradnjom plivališta prema raspodijeli prostora nismo baš najviše sretni jer je u taj termin plivanja od 7 do 9 ušli su neki programi koji nikad do tada nisu bili u programu plivanja, pa smo na neki način, nedostaje nam ta jedna pruga na 50 metara, ali obzirom gdje smo bili, šta smo imali, mi smo sada ne na konju nego na tri konja. Mi smo zahvalni gradu Zagrebu, gradskom uredu, institucijama grada koja je nas prati od prvog dana. Sve što se događa na bazenu promptno reagiraju i kad je u pitanju klub, što god smo tražili, sve smo dobili i mi zaista moramo odgovoriti vrhunskim rezultatima. Na koncu, najbolji plivač i plivačica su iz Dubrave, aktualni, već zadnje 3 godine. Završila još jedna emisija Školske lige. Gledajte nas idući tjedan kad vam donosimo nove priče iz svijeta sporta. Do tada pozdravlja vas ekipa Školske lige.